10 godina postojanja organiziraju u Tehničkom muzeju u Zagrebu izložbu maraka. No filatelisti nisu stali na tome. Sva pisma zaprimljena na izložbi poslali su do glavne pošte specijalnim tramvajem. Za vrijeme izložbe u Tehničkom muzeju svoje ste pismo mogli poslati u prastarom vozilu Zeta. Mislim da je ovo prvi puta što sam prenosio nekim drugim, osim našim rutama. Početna postaja poštarskog tramvaja bila je Tehnički muzej. I to ne samo zbog izložbe. Tehnički muzej je nekad bio stanica remiza u davno vrijeme. S druge strane, veza između Tehničkog muzeja i filatelije, jer je prva velika izložba nakon Drugog svjetskog rata bila 1951. godine u Tehničkom muzeju i jedina i prva svjetska izložba koja je bila na ovim područjima 1956. godine je bila isto u Tehničkom muzeju. Kako je prijevoz organiziran u povodu 70 godina društva, stari tramvaj odlično se uklopio. S obzirom da se radi o tramvajskoj pošti, bilo je logično da se izabere najstariji tramvaj u Hrvatskoj, to je ovaj naš M24, kao što mi sam naziv kaže da potječe iz 1924. godine. Primjećujete da je sjedećih mjesta jako malo, motorna kola imaju 12, dok prikolica ima 9, a stajaćih bi moglo biti i do 70 u motornim kolima. Brzina je, evo, primjerena. I tako malo pomalo tramvaj je stigao do Branimirove, a pošta je nastavila svoj put na uobičajeni način. Možda i bolje, ipak će tako brže doći do odredišta. Vraćamo se na poplave, ali